Glava 7. Kraj besjede na gori, o neosuđivanju bližnjih, čuvanju svetinje i postojanosti u molitvi, o uskim vratima i tijesnom putu, o lažnim prorocima i pravom i lažnom izvršenju zapovijesti Hristovih. Ne sudite da vam se ne sudi, jer kakvim sudom sudite, onakvim će vam se suditi, i kakvom mjerom mjerite, onakvom će vam se mjeriti. A zašto vidiš trun u oku brata svoga, a brvno u oku svome ne osjećaš? Ili kako ćeš reći bratu svome, stani da ti izvadim trun iz oka tvoga, a eto brvno u oku tvome? Licemjere, izvadi najprije brvno iz oka svoga, pa ćeš onda vidjeti i izvaditi trun iz oka brata svoga. Ne dajte svetinje psima, niti bacajte bisera svojih pred svinje, da ih ne pogaze nogama svojim i okrenuvši se ne rastrgnu vas. Ištite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Jer svaki koji ište prima i koji traži nalazi i koji kuca otvorit će mu se. Ili koji je među vama čovjek od koga ako sin njegov zaište hljeba, kamen da mu da? Ili ako ribe zaište, da mu da zmiju? Kad dakle vi zli budući umijete dare dobre davati djeci svojoj, koliko će više Otac vaš nebeski dati dobra onima koji mu ištu? Sve dakle što hoćete da čine vama ljudi, tako činite i vi njima, jer je to zakon i proroci. Uđite na uska vrata, jer su široka vrata i širok put što vode u propast, i mnogo ih ima koji njime idu. Jer su uska vrata i tijesan put što vode u život, i malo ih je koji ga nalaze. Čuvajte se lažnih proroka koji vam dolaze u dijelu ovčijem, a iznutra su vuci grabljivi. Po plodovima njihovim poznaćete ih. Da li se bere sa trnja grožđe ili sa čička smokve? Tako svako dobro drvo plodove dobre rađa, a zlo drvo plodove zle rađa. Ne može drvo dobro plodove zle rađati, ni drvo zlo plodove dobre rađati. Svako drvo koje ne rađa dobra ploda, siječe se i oganj baca. I tako dakle, po plodovima njihovim poznaćete ih. Neće svaki koji mi govori Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, no koji tvori volju Oca mojega koji je na nebesima. Mnogi će mi reći u onaj dan, Gospode, Gospode, nismo li u ime Tvoje prorokovali i imenom Tvojim demone izgonili i Tvojim imenom čudesa mnoga tvorili? I tada ću im javno kazati, nikad vas nisam znao, idite od mene vi koji činite bezakonje. Svaki dakle koji sluša ove riječi moje i izvršuje ih, uporedit ću ga sa čovjekom mudrim koji sazida kuću svoju na kamenu. I udari dažd, i dođoše vode, i dunoše vjetrovi, i navališe na onu kuću, i ne pade, jer biješe utemeljena na kamenu. A svaki koji sluša ove riječi moje i ne izvršuje ih, bit će sličan čovjeku ludom koji sazida kuću svoju na pijesku. I udari dažd, i dođoše vode, i dunoše vjetrovi, i udariše na kuću onu, i pade, i pad njezin biješe strašan. I kada završi Isus riječi ove, divljaše se narod nauci njegovoj, jer ih učaše kao onaj koji vlast ima, a ne kao književnici i fariseji.